Dobro jutro svima, hvala vam što ste još jedan došli na redovnu tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a ponedjeljkom. Aktualna tema je opet gospodarenje otpadom, a ono prije nego krenem u tu tiskovnu konferenciju i riječ prepustim stručnjacima koji se s time bave i koji zapravo pozorno prate šta grad Zagreb radi. Ja bih se htio osvrnuti na prošlotjedne istupe i gradonačelnika i zamjenice gradonačelnika, koji ću blago biti rečeno ne samo da skrivaju probleme, prave probleme u vođenju grada Zagreba i neefikasnost gradske uprave, nego su i preuzeli model zapravo bivšeg gradonačelnika i njihovog prethodnika i krilaticu koju je upotrijebio jedan naš političar. Mi zapravo ne lažemo, nego povremeno zaobilazimo istinu. To je, nažalost, ono što se primjenjuje u gradu Zagrebu. Najbolji primjer, evo ga, i prošlo tjedna naša tiskovna konferencija kad smo pričali o povećanju plaća u Zagrebačkom holdingu direktorima i upravi Zagrebačkog holdinga od 20%, da bi gradonačelnik nakon toga rekao da su u njihovom mandatu došlo do rasta plaća u Zagrebačkom holdingu. Ja ću vam reći pravu istinu, a to je da su u toku tijeku kolektivni pregovori, za razliku od uprave, radnicima, oni koji nose poslovne aktivnosti Zagrebačkog holdinga, ponuđeno je porast plaća od 2,5% u travnju mjesecu i drugo povećanje od 2% u devetom mjesecu. Toliko o rješavanju plaća i zapravo zauzimanja za primanja radnika u odnosu na članove uprava, gdje se povećavaju te famozne plaće koje su veće od 3248 eura, ali se ne povećavaju plaće onima koji rade i brinu o komunalnom redu u gradu Zagrebu. Drugi primjer, ono što me isto zapravo, moram iskreno govoreći, zasmetalo su, o čemu će danas biti riječ, uzroci ovog komunalnog kolapsa i negospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. Svi znamo da su naslijedili hrpu problema od prethodnika, ali to ih ne opravdana da 2,5 godine ništa se po tome nije činilo. Nisu trebali novci, trebali su zapravo projekti, trebali su dobra volja da se napravi plan gospodarenja otpada, a onda bi i krenulo se u tom smjeru nakon 10 godina pripreme. Sad se ispostavilo da oni, da grad Zagreb izjavljuje da on nije nadležan za gospodarenje otpadom, iako je to bila glavna mantra i opcija za djelovanje u prošlom mandatu, gdje je sva krivica zapravo bila na gradu Zagrebu. Sad odjedanput to nije pitanje grada Zagreba, to je pitanje države. Pa na čemu se onda temeljila ta politička kampanja? I ono treće, pa ću da ne duljim, ono što me isto zasmetalo, da je oporba nekonstruktivna, da zapravo kritizira, ne predlaže rješenja, pa vi ste bili i sami svjedoci da mi na svakoj tiskovnoj konferenciji i predložimo i kritiziramo, ali i predložimo naša rješenja, i drago nam je da je puno od tih naših rješenja gradska uprava zapravo poskrivečki prihvatila, ali to je interesu građana grada Zagreba. Kao ostalo, znate i sami da smo značajno utjecali odluku o komunalnom redu, pa prije isto 3 tjedna izradu pravilnika o radu komunalnih redara i gradskih tvrtki koje su bile skroz onemogućene, a gradonačelnik 6 mjeseci nije donio akte. Mi smo predložili šta treba napraviti i vidimo da se neke stvari tu oni prihvate, ali ne možemo onda u javnom prostoru pričati da oporba nije konstruktivna i da ne predlažemo rješenja. Na tragu toga, danas, evo, da ne bude bilo da samo kritiziramo grad po pitanju gospodarenja otpada, mi ćemo predložiti nekakve stvari koje mislimo da treba u gradu Zagrebu što se tiče gospodarenja otpada napraviti. Evo,